Evo, gospođa Senka, nalazimo se u knjižnici u Vrgimostu, vi ovdje radite, ali uz to predajete i srpski jezik u osnovnoj školi. Imali li djece u Vrgimostu? Pa hvala Bogu polako rastemo. Jedno vrijeme je bilo, malo se smanjilo, a sada nam ponovo se povećao i broj u školi i broj korisnika u knjižnici. A, a postoji još jedna zanimljivost u vašem radu, a da, da ste vi uspjeli privući djecu da slučaju srpski jezik i književnost, čak i one koji nisu srpske nacionalnosti u općini. Pa da, ja ne znam kako je to počelo. Jednostavno, oni su koji idu na srpski jezik, znali pitati jel može doći u učionicu ovaj ili onaj, a znate sami kako je stanje, ja uvijek kažem, može. Ako se roditelji slažu, stupimo u kontakt sa roditeljima od te djece joj mi njega ne bi upisivali, ali nama ne smeta da on sjedi, pa nek sjedi. Tako da kad je to jedno, dvoje onda je to postalo petero i onda ja od pet učenika imam dvadeset učionici. Kako djeca reagiraju na srpsku književnost? Pa, srpska književnost je vrlo bogata. Naravno da je naš zadatak da mi njima približimo djela koja znamo već mi kakva su nam djeca. Mentalitet toliko je bogata da mi uvijek sebi možemo izabrati što bi znamo da bi bilo njima zanimljivo. Kada djeci objasnite da književnost nema granica, da je samo bitna ljepota teksta, djeca sva lijepo reagiraju na to. Kakav je tu suživot između Srba i Hrvata mislim, čini se dobar budući da evo, oni zajedno slušaju srpski jezik, a u većini države problem i da se srpski jezik uvede u brojne škole. Pa, obzirom kakvo je stanje u brojnim sredinama, ja sam veoma zadovoljna našom sredinom. E, u ovoj našoj sredini se nekako razvila svijest da smo mi svi u jednom istom loncu u kojem se krčkamo između loših plaća, velikih računa, e, dopire do ljudi, da mi u stvari svi imamo zajedničke probleme i ako želimo napred, da ih zajednički moramo rješavati. Evo u knjižnici je postavljena jedna zanimljiva izložba, možete nam nešto reći o njoj? Da, prije dvije godine, Javili su mi se iz Saveza društava naša djeca da imaju namjeru e, jednu izložbu prekrasno napraviti pod naslovom Djeca oko nas. Zamišljeno je kao snimanje u narodnim nošnjama i u slobodno vrijeme djece iz e, 16 nacionalnih manjina. Zato se ovdje i nalazi 16 diptiha i naravno jedna, jedan par djece iz hrv, reda Hrvatskog naroda. E, moja namjera je bila da krenemo odavde u stvari. Stavili smo ovdje pripadnike iz Hrvatskog naroda, a ovo su morala sam netko oprosti kog god može ali ovo su moji. Znači, tako da sam njih stavila. Kažete vaši, to su. To su članovi SKD prosvjeta pod odbrginost. Iskreno kada pogledam tu djecu da me netko pita tko je od njih najljepši nema ga. Oni su svi jednako lijepi, svi su prekrasni u nošnjama, svi su divni u svojim svakodnevnim e, odorama. A učili li ova izložba o prihvaćanju različitosti? Apsolutno apsolutno jer ono što sam e, već na prvu vidjela kada bismo ove lijeve strane pokrili u kojima su oni u narodnim nošnjama da li bi itko pogodio koje dijete pripada kojem narodu nitko pa sva su djeca ista